U rubrici Čitajmo zajedno danas vam predlažemo dvije podeblje knjige za jesenske dane. E sad ovako, oni koji žele istraživati nesavjesno i najnovija istraživanja o ljudskom mozgu posegnuti mogu za romanom Davida Brooksa Društvena životinja, pod naslov je Skriveni izvori ljubavi, karaktera i postignuća. Ako pak više volite beletristiku, romane, priče koje samo život može napisati, onda vam predlažemo knjigu Prošlo nesavršeno vrijeme Juliana Fellowsa. David Brooks, američki kolumnist, novinski urednik i komentator, kao i mnogi novinari, uspješan je pisac. Društvena životinja nije njegova prva knjiga. U njoj nastavlja istraživanje fenomena suvremenog svijeta. Iako ne daje odgovore na pitanja što nas čini uspješnim ljudima ili pak ljudima uopće, proučio je sve suvremene sociološke, filozofske i biološke teorije kako bi objasnio zašto smo takvi kakvi jesmo. Stoga je njegov roman o Eriki i Haroldu, koje prati od djetinjstva do odrasle dobi te opisuje njihov brak i starost, mogli bismo reći znanstveno utemeljen. Ona kroz dvije sasvim izmišljene biografije, dvoje ljudi, jednog uspješnog para, mi pročitamo njihovu životnu priču. Međutim, u toj životnoj priči saznamo isto tako koliko su oni uvjetovani svojim podrijetlom, svojim genetskim materijalom, svojim obrazovanjem i svojim nesvjesnim. Brooks još jednom kaže kako mi nismo ono što se vidi izvana, nego smo iznutra uvjetovani. Govori, to je razlog zašto su sve biografije zapravo netočne. One nikad ne opisuju unutrašnje događaje. I to je razlog zašto je spoznaja samoga sebe zapravo ograničena. Samo nekoliko doista iznimnih ljudi može osjetiti način na koji rana iskustva grade modele u mozgu. Znači da nismo samo svjesni, nego smo i nesvjesni i da to nesvjesno jako puno utječe u načinu na koji oblikujemo vlastiti život. Jednim dijelom čitatelj može primijetiti da je knjiga strukturirana u poglavljima na sličan način kao što su strukturirani mnogi priručnici za samopomoć, znači dijele ljudsko djelovanje, ljudski život na određena poglavlja, znači poslovno, privatno, socijalno okruženje i pokušavaju izložiti svako na svoj način i svoje pozicije, nekakvu teoriju uspjeha ili teoriju toga kako da budemo sretni i vodimo sretne i ispunjene živote. Za ljubitelje nešto laganije literature, ali ipak mudre, intrigantne i duhovite, tu je roman Prošlo nesavršeno vrijeme Juliana Fellowsa, nagrađivanoga britanskog scenarista, redatelja i pisca, dobitnika Oscara, više Emija i Zlatnog globusa. Ovdje se Fellows vraća u 60. opisuje London i mladež koja divlja po noćnim klubovima te ondašnju aristokraciju. Damian Baxter, na smrt bolesni bogataš, plaća bivšem prijatelju i sadašnjem neprijatelju da istraži s kojom ženom ima dijete, jer je davnih 60. imao 5 ljubavnica. I to je dakle 5 vrlo duhovitih i zanimljivih priča, on o svakoj od njih gotovo 100 stranica posveti toj priči, dakle ispriča priču iz mladosti iz 60. godina o toj ženi, ispriča gdje je ona danas, kako danas izgleda, što radi, kakve su joj želje, što je propustila, a što nije. Fellowsu je priča o tome kako se oblikuju različite osobnosti tijekom života, prilika da napiše mnoge mudre izreke o starosti, slobodi, životu, a ponajviše o ljubavi. Na kraju se kao kod Fellowsa uvijek dogodi veliki preokret. Dakle, ni jedna od tih 5 nije rodila to dijete, ali je rodila jedna 6, a koja je također jedan od važnih likova, ovdje isto ne treba reći. Uglavnom sve završi sretno, iako na kraju knjige su mi svi koji su je čitali su rekli da su plakali. Ovu priču nazivaju zabavnom društvenom komedijom, koja nas vraća u 60. njegovo dobro aristokratsko društvo lošeg ponašanja.